Lijep pozdrav iz ugostiteljske turističke škole u Osijeku. Poštovane gledateljice, dragi gledatelji, vi gledate podcast emisiju Budi virtuos. Moj današnji gost je David Štefanić, koji pozdravljam. Davide, dobar dan i dobrodošao. Hvala vam, hvala što ste me uopće pozvali. Koji si smjer završio u spomenutoj školi? Ja sam u ugostiteljskoj turističkoj školi u Osijeku završio turističko-hotelijerski komercijalist. Turističko-hotelijerski komercijalist ili kako vi, školarci, volite popularno zvati skraćenicama THK. Možeš li gledateljima i gledateljicama predstaviti taj smjer? Ukratko, onako. Ukratko, taj smjer obuhvaća sve u ugostiteljstvu, manje više od konobara, kuhara, recepcionara i slastičara. Tako da, ajmo reći, sve probamo kroz ove 4 godine i da, 4-godišnji smjer, tako da imam i opciju upisati fakultet nakon njega. Kada je došlo vrijeme upisa u srednju školu, ako se možeš malo prisjetiti toga, bio si završavao 8. razred, čekalo te dugo toplo ljeto, vjerojatno sa majkom ili sa starcima otići negdje na ljetovanje, no trebalo je upisati srednju školu, kažu vrlo važno period života. Da. Kako je zapravo došlo do toga da se ti odlučio upisati baš u ugostiteljsku turističku školu? Zašto te to pitam? Jer se stvarno u ovom našem lijepom gradu nudi pregršt toga što se tiče srednje škole? Pa moj izbor je većinom došao iz toga što jako volim kuhati, Okay. a htio sam nastaviti sa školovanjem nakon srednje škole, znači fakultet. Aha. Vidio sam da ova škola nudi to, 4-godišnji smjer sa uključenim kuharstvom, pa sam, jednostavno se odlučio zato što volim to raditi. Volim sve što je vezano sa ugostiteljstvom, jezici mi super idu i mislim da od toga mogu stvoriti nešto od sebe. A jezici ti dobro idu zbog toga što? Zbog toga što mi majka radi kao profesorica engleskog i njemačkog. I vrijeme je da pozdravimo majku. Majku Bog, lijepo ste odgojili sina. I sad je sudionik podcast emisije Budi virtuoz. Pozdravljamo vas iz Red Falosi. Inače, i putuješ do škole vrlo ugodno, vrlo kratko tramvajem, imaš butru. Normalno. Dobro povezana škola sa tim dijelom grada. Točno. Jel bude pun tramvaj ujutro kad ideš u školu? Ujutro, da. Kad se vraćaš? Kada se vraćam, onda bude malo manje ljudi, ali najbolje je ići popodne, tada je pretežito prazan tramvaj, pa naravno mogu si. Promoviramo javni gradski prijevoz. Ne znam zašto, ali evo, početno mi to promovirati. Odmakom sada, malo vremena nakon završene 4-godišnjeg obrazovanja, možeš li reći da nisi pogriješio odabirom THK u ugostiteljskoj turističkoj školi u Osijeku? Apsolutno nisam pogriješio. Baš sam sve probao, od konobarenja do kuhanja, do čak i recepcije i nekako sam se odlučio na recepciju na kraju. Znači ona prva ljubav kuharstvo se pretvorila za recepciju. Dobro, možeš i na recepciji nešto poslužiti. Pa, naravno da mogu. I idu jako dobro strani jezici uz recepciju. Da. Praksu jesi imao? Imao sam gdje? praksu. Imao sam u Bistro Varga, u Bilju. Imao sam u Čingling i Čardi, isto u Bilju. I imao sam u butik hotelu u Tvrđi. To je bio sve tvoj odabir? Da. Ti si tako želio? Da. I još sam naravno išao na sezonu raditi u hotelu Magal Amines u Njivicama. Vrijeme je naravno mjesto da pozdraviš sve svoje prijatelje iz razreda, koliko ih je bilo i ostali ste u kontaktu, jeste li dobra ekipa i dalje? Jesam, super smo ekipa, svi smo jako složni, stvarno imam taj blagoslov da imam dobar razred i da su uvijek htjeli mi pomoći u apsolutno svemu i pronašao sam puno prijatelja i naravno jedan iz razreda mi je čak kum. Opa, lijepo. Da. Ajmo kuma pozdraviti. Jesi li sudjelovao na natjecanjima kao i ostali tvoji prijatelji koji su nam gostovali u podcastu? Jesam, sudjelovao sam ove godine u World Skills, poslovanje recepcije hotela. Kako je to izgledalo i zašto si se zapravo pojavio na World Skillsu? Na World Skillsu sam se pojavio tako što sam se odjednom samo htio prijaviti natjecanje iz recepcije, da vidim čisto kako mi to ide. Okay. I onda sam tako s vremenom nekako skontao da imam talent za to, da što mi moje poznavanje engleskog jezika jako pomaže i jednostavno sam se pronašao u tom i bilo je relativno lagano proći školsko i županijsko i tako doći do državnog, što mislim da je odlično iskustvo. Kad to spominješ, nemam saznanja o tome što se događalo na tom natjecanju i na što se sve svodilo. Možeš li mi u kratkim crtama ispričati što si morao tamo prikazati?
Naravno, kao recepcionar mi smo faca hotela, tako da sam uvijek morao prikazivati smiješak, uvijek sam morao biti brz i uljudan, šta god sam radio. Kao što si sad. Morao sam naći brzo i odlično rješenje i kompromise raditi sa gostima ako je nešto pošlo po zlu. Morao sam odgovarati na različite recenzije, mailove, praviti rezervacije. U biti, ajmo reći, svi ti poslovi koji spadaju. Očekujete li nastavak obrazovanja ili ideš odmah raditi? Trenutno imam posao na sezoni Okay. i samo ću sezonu odraditi, tako da si mogu nešto zaraditi za nastavak školovanja. I što ćeš odabrati kroz nastavak školovanja? Ja se nadam fakultet u Opatiji, Dobro. poslovna ekonomija u ugostiteljstvu. Ima neko već od tvojih poznanika iskustva s tim fakultetom? Nema. Ja sam prvi, ajmo reći, od mojih Probijaš koji let, idu svaka ti tamo. čast. Pa Da. da. I ako mi to ne uspije, onda ću ići u Požegu za turizam i menadžment u turizmu. Pa ajde, ako ćeš čuti moj savjet, postavi nam u Slavoniji. Trebaš nam. Takvi mladi, pametni ljudi trebaju koji će nastaviti neki put koji se sada gradi. Ono što sam doznao također od tvojih prijatelja iz škole koji su također sudjelovali u ovoj emisiji, a to je da kada se tvoja generacija upisivala, nije bilo ovako dobro opremljena škola. Možeš li mi reći, koristite li današnju opremu u školi, odnosno jesi li koristio dok si se školovao i je li ona pomagala u tvom razvoju? Svakako ova nova opremljenost škole je išla nama u korist. Kada smo imali kuharstvo, svima nam je podiglo ocjene, manje više jer se nam jela uspjela. U ovom baš praktikumu smo imali te neke manifestacije i natjecanja, pa smo i prezentirali i osnovnoškolcima i bili su nam ljudi sa fakulteta, ovdje nam isto tako predavali neke stvari. Mislim da je to baš jako pridonijelo našoj edukaciji i čak nam je i nove učenike, vjerujem, donijelo, jer smo mi pokazali Da. naše poslove osnovnoškolcima. Što si im recimo ti konkretno pokazao? Ja sam im pokazao kako napraviti vegetarijanske hamburgere. I kako to napraviti? Samo riječ zvuči da je za vegetarijance. A? Na bazi slanutka i crvenog luka napravimo, ajmo reći, kao hamburgere, one pljeskavice. Okay. Tako što sameljemo slanutak, jako je mekan kada se skuha, i stavimo u pecivo. Uz to još, naravno, narežemo krastavac, rajčice, salatu, možda čak i neki umak osmislimo. Sjećaš li se možda tog pogleda i tih lica, tih učenika kojima si to pokazivao? Ti si njima tada bio, naravno, mentor, jel? Jesi li dobivao one pozitivne vibracije od njih, da si možda imao osjećaj da će oni jednog dana željeti biti to što si ti danas? Pa pošto su u tom momentu bili gladni, vjerujem da jesam. Ali svima se svidjelo, svi su imali priliku malo tavu, ajmo reći, protresti, svi su imali priliku narezati krastavce, pa mislim da sam ostavio dobar dojam na njima. Spomenuo si strane jezike, dobro ti ide engleski. Koji je to drugi strani jezik koji koristi u tvom smjeru i možeš li ga, i ne samo možeš li ga, nego i si li ga prilike i koristiti i dalje, i danas? Njemački. Okay. Njemački trenutno sam i dalje u procesu, ajmo reći, da malo ispoliram svoje vještine na njemačkom. Aha. Ali svakako imao sam jako puno prilika ga koristiti. To je općenito jako tražen jezik, pogotovo na sezoni. Imam taj blagoslov da mi je mama profesorica njemačkog i iz Njemačke. Tako da pozdravili smo je još jedan. I onda mislim da ću svladati uskoro čak taj jezik. Engleski mi je super, usudim se reći. Osim tvog bivanja u osnovnoj školi, što smo rekli da si u Redfalu išao, u Vladimira Becića, ako se ne varam, da. I jesi li tijekom svog osnovnoškolskog obrazovanja imao priliku doći fizički u ugostiteljsku školu u Osijeku i vidjeti što oni to rade? Jedino na dan otvorenih vrata. A bio si? Jesam. I pa svidjelo mi se ugostiteljstvo i uljudnost. Da, rekli si sam da si se zaljubio u smjer kuhara, ja? Da, i sjećam se baš jednog momenta kada mi je jedan učenik, konobar,
onako baš lijepo donio čašu vode, jer sam lijepo zatražio. poslužio. Izvolite za vas, gospodine, mi je rekao. I to je nekako ostavilo trag, ajmo reći, kada sam bio tu. I sam sudjeluješ u raznim manifestacijama, to ti je zapravo i omogućila obrazovanje u ovoj školi. Na kojoj si zadnjoj manifestaciji bio? Pa zadnja manifestacija na kojoj sam bio je WorldSkills. Dobro. Međutim, Ovdje lokalna neka? ovdje lokalna je bila, baš se sjećam, u jednom tramvaju smo za djecu iz vrtića pravili, ajmo reći, jedan napitak od soka od jabuke. I to im je bilo jako fora jer smo svi glumili kao da smo u Harry Potteru i bila je još jedna glumica s nama. Bilo je u biti jako lijepo iskustvo. Naravno, neću te ni pitati kakav si sa društvenim mrežama, no ja znam da si na društvenim mrežama. Jel? Tamo se i sastajete i prijateljujete i sve ostalo. Kako bi ti ocjenu dao promoviranju ove škole na društvenim mrežama? To me zanima. I zašto? Na društvenim mrežama bi svakako dao 9 od 10. Naravno, uvijek može biti bolje. Dobro, što može biti bolje? Pa po meni možda da osmislimo nekakvu interaktivnu, ne aplikaciju, nego web stranicu. Gdje ljudi mogu ići, ajmo reći, kroz školu i vidjeti sve te različite sektore. Virtualna šetnja? Virtualna šetnja, baš to. I to da bude ugrađeno u stranicu ugostiteljske škole. Da. Interesantno. To se onda može i aplicirati na društvene mreže i tako dalje. Evo, mislim da mjerodavni su čuli, pa će se poistovjetiti s tobom. Ja isto mislim da bi jedna virtualna šetnja bila jako dobra. Kako koristiš svoje slobodno vrijeme i što radiš zapravo u slobodno vrijeme? Osim što si morao učiti i školovati se. Normalno, da. U slobodno vrijeme jako volim trenirati, znači u teretanu. Volim jako provoditi vremena na izviđačima. Tamo sam član... Jesi sudjelovao kad na Džemboriju, svjetskom događaju izviđača? Gdje si bio? Kamanje. Lijepo. Znači, pozdravljamo izviđački klub Javor. Izviđački klub Javor. Zdravo. Javor je sa sjedištem u Donjem gradu, ako sam... Točno, da. Tamo vodim djecu. Imaš jata ili... Jata. Znači 1. do 4. razredi osnovne škole i planiram program za njih. Imamo razne obrazovno-odgojne aktivnosti. Lijepo. I eto, otprilike mi je to nekako najviše zanimacija kada sam slobodan. Planiranje. Koristiš li možda ova znanja koja si dobio u ovoj školi za tvoj instruktorski posao, ajmo po navodnicima reći posao, u izviđačima? Koristim. Kako? Ajde. Na koji način? Pa kada trebamo skuhati nešto, onda mi svakako tu ide u korist to što znam kuhati, to što me ova škola naučila kuhati. Dobro. I jako često radimo palačinke sa djecom. Da. Pa normalno Svi ih vole. mi to isto ide u korist. Njama njam. Da. A posluživanje, općenito ih učimo tim nekim uljudnostima i manirima koje trebaju imati kao odrasli ljudi. I ako treba naručiti pizzu ili tako nešto, naravno neću djeci dati da to rade, nego ću normalno reći dobar dan, htio bi pizzu, blablabla. Tako. Ok. Ono što u ovoj školi bi možda mogli od tebe naučiti, da se našalim, to su čvorovi, semafor, signalizacija i tako dalje, podizanje šatora. Jesi li bio kada na nekom natjecanju u skautima? Jesam. Bio sam u Prijedoru, u Srbiji. I bili smo u Karlovcu jako puno puta na Viktorijadi, to je isto, ajmo reći, jedno natjecanje za mlade. Zašto to spominjem? Ponovo se vraćam. Vratno ono što si od tvojih mentora i nastavnika saznao, doznao i naučio u ovoj školi možeš sad koristiti kad odeš negdje izvan svog grada i promoviraš taj svoj rad, jel? Da. Naravno, stekao sam mnogo komunikacijskih vještina. Da. I to mi je super ideja ako prezentiram neki projekt nekoj drugoj udruzi i tako, ako, na primjer, dajem intervju. Da. Ja ti želim svako dobro, ali nije ovo kraj. Molim te da slobodno se izrazi, da kažeš našim gledateljicama i gledateljima, budućim učenicima ove škole, zašto odabrati baš ugostiteljsko-turističku školu u Osijeku i što ih ovdje očekuje
Može slobodno. U redu. Zašto odabrati ovu školu? Zato što ja osobno smatram da ova škola nam nudi puno grana, ajmo tako reći, u poslu. Uvijek se pronađe nešto u čemu ste dobri, što će vam se svidjeti. Nudi jako puno edukacije o jezicima, nudi ovako općenite životne vještine, kao kuhanje, na primjer, što ja mislim da je jedna od najvažnijih životnih vještina. I općenito jako lijepo uređena škola, ljudi su pristojni ovdje, profesori su vam uvijek spremni pomoći i naš RCK će vam uvijek pomoći šta god da trebate. I eto. David, hvala ti još jedan put na gostovanju. Želim ti sve najbolje u životu, tebi i obitelji i da ti se ostvare one želje koje ti sam sebi želiš. Hvala vama što ste mi. Evo ti. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, hvala vam što ste nas gledali. Nadam se da vam je David otkrio svojim nastupom što to vi želite zapravo raditi u životu i ponukao vas da upišete ovu školu, jer ova škola je na izvoru znanja. Želim vam svako dobro i ostanite uz našu podcast emisiju Budi virtuos. Arrivederci.